Dobar dan, javno se s Pavoda. Pavod je 2001. godine proglašen za jedini ornitološki rezervat u Istri. Pavod je prirodno depresija neposredne blizine mora, koja se zbog pritjecanja vode s okolnih brda i zaravni pretvorila u močvaru. Pavodov zaštitni znak je vode na kokošice. Pavod je 1906. godine austrougarska vojska kopanjem kanala spojila s morem kako bi se povećanim salinitetom vode onemogućilo razvijenje ličnih komaraca i suzbila malarija. To močvarno područje cijelu godinu sebi snima 220 primijećenih vrsta ptica. Neka od životinja koja se mogu vidjeti su fazani, prepelice, divlje patke, djetlići gnoći i još mnoge druge životinje. Unutar rezervata nalaze se ostaci crkve Svetog Damjana. Dobar dan, nalazimo se u kamenolomu Fantazija u Rovinju. Ovaj kamenolom je proglašen geološkim spomenikom prirode 1987. godine. Predstavlja jedinstveni primjer taloženja karbonatnih stijena, te je jedan od najvažnijih i najinteresantnijih kamenoloma svijeta. Na stijenama kamenoloma Fantazija jasno je vidljiv utjecaj plime i oseke, te slojevi različitih vrsta dolomita. Karbonatne stijene nastaju polaganim taloženjem različitih morskih organizama s ljušturicama, što znači da je na ovom području nekada bilo toplo plitko more. Dolomiti su stijene slične karbonatima, samo što sadrže veći udio minerala magnezija. Stijene iz ovog kamenoloma služe za znanstveno objašnjenje postanka svih sličnih stijena u svijetu, zato jer kamenolom Fantazija sadrži sve dokaze i pokazatelje nastanka taložnih stijena. Kamenolom je nedavno uređen i otvoren za posjetitelje. Nasuprot Rovinja nalazi se otok Sveta Katarina i na njemu je hotel Katarina i botaničari su zabilježili 456 rastlina. Otok Sveta Andrije ili Crveni otok je najveći otok u Rovinjskom arhipelagu, jedan najvećih naseljenih otoka u Rovinju. Njemu se nalazi kraj Istra i ima puno egzotičnih i mediteranskih ljudi. Iza mene se nalazi pred malih minuži. Iza mene nalazi se otok u dvije sedmice. Iza mene nalazi se otok veliki prinuž. Iza mene se nalaze otoci veliki malih igralova. Sveti Ivan Apučin je na udaljeni otok u Rovinjskom arhipelagu na kojem se nalazi Svetenik. Javljamo se sa Limskog kanala. Limski kanal bio je 35 km duge Limske udoline koja seže gotovo do Pazina u središtu Istre. Sam kanal dug je 12 km. Iako mnogi misle da je fjord, Limski kanal zapravo je topljeni krški kanjon. Je
Jeste li znali da su Vikinzi posjetili Limski kanal? 50. godina prošlog stoljeća ovdje se snimao legendarni film Vikinzi u kojem je glavnu ulogu tumačio legendarni Kirk Douglas. Ako želite otkriti sve tajne ovog fantastičnog mjesta, morat ćete se zavući duboko u špilju gdje se zavukao Sveti Romuald. Dobar dan, nalazimo se u park šumi Zlatni rt, Punta Corena. Zlatni rt je jedan od najljepših pejzaža zapadne Istre. Proglašen je zaštićenom park šumom 1961. godine. Na ovom jedinstvenom mjestu, zahvaljujući grofu Hidratu i njegovim ambicioznim planovima, obitavaju himalajski cedrovi, alepski industrijski bor, uzalaje čempresa i pinja, te makija hrasta crnike i mediteranskog bila. Park šuma, osim prirodne šume, obogaćena je i drvoredima, šetalištima, stazama i livadama. Zlatni rt je savršeno mjesto za rekreaciju i za sve koji vole uživati u prirodi. Istra je najzeleniji, nastanjeni poluotok na Mediteranu. Bogata je vrijednim prirodnim blagom, kao što je slučaj na Rovinjskom groblju, gdje providavaju veliki čempresi i dostižu visinu do čak 15 metara. Posađeni su početkom 20. stoljeća, poredeni su u 8 redova, te ih ima točno 122. Njihova simbolika je jednostavna. Dižu se uspon prema vječnom prolazu sunca, mjeseca i oblaka. Spomenik parkovne arhitekture je pod zaštitom Nature Istrike od 1969. godine. Nalazimo se u krugu ortopedske bolnice Martin Horvat u Rovinju. Zahvaljujući brojnim donacijama i pokroviteljstvu nad vojvodkinje Marije Tereze, 1888. godine podignuto je morsko lječilište. Paralelno s gradnjom bolničkog kompleksa uređivan je i namjenski park, a na najvišoj točki poluotoka Muća izgrađen je Vidikovac. U povijesnom planu iz 1910. godine jasno su vidljive dvije cjeline. Historicistički park koji karakteriziraju geometrijska pravilnost i ornamentika, te park oblikovan u pejzažnom stilu koje karakteriziraju obalna šetnica, šumski putevi između šumskih površina i maslinika koje vode do Vidikovca. Dan. Nalazimo se na lokalitetu Biljke Primorske Makovice u krugu bolnice dr. Martin Horvat u Rovinju. Uz morsku obalu na šljunčanoj plaži malo je, ali značajno stanište Primorske Makovice. Primorska Makovica je ugrožena i strogo zaštićena biljna vrsta,
koja se nalazi na popisu ugroženih biljnih vrsta u Crvenoj knjizi vaskularne flore Hrvatske. Primorska makovica je biljka koja pripada porodici makova. Raste u cijelom Mediteranu i europskim obalama Atlantika. Zbog sadržaja u kojoj ide, cijela biljka je otrovna, a cvjetovi su slični cvijetu maka. Listovi su zadebljeni, plavkaste boje i razdijeljene na dlakave segmente uvijenih rubova. Kako bi sačuvali ovo iznimno stanište, Natura Histrica je 2015. godine uz podršku turističke zajednice grada Rovinja u znak zabrane postavila informativno-edukativnu tabelu s ciljem ukazivanja upoznavanja korisnika prostora o značaju ove strogo zaštićene biljne vrste i njezinog staništa. Nalazimo se u Institutu Ruđera Boškovića u Rovinju, koji je osnovan 1891. godine kao zoološka postaja Berlinskog zaljeva. Lokacija u Rovinju odabrana je zbog velike čistoće mora, velike biljne i životinjske raznolikosti. U 60. godina prošlog stoljeća Rovinjski institut se udružuje s Institutom Ruđera Boškovića pod nazivom Centar za istraživanje mora. Danas u Rovinjskom CIM-u zaposleno je 54 znanstvenika. Osim istraživačkog broda, Vile Velebita imaju i brodicu Burin i brzu brodicu Trip. U prizemlju zgrade smješten je i poznati akvarijum. Nalazimo se na jednom arheološkom nalazištu predgrađu Rovinja, a njegovo ime je Mokodonja. Mokodonja je arheološko nalazište iz brončanog doba. Približno 1000 ljudi živjelo je u dobro organiziranom naselju, na najvišem dijelu bila je Akropola, ispod nje Gornji grad, a još niže Donji grad. Akropola, gdje je živio viši sloj zajednice, imala je gotovo pravokutno zamišljen prostor. Nalazi se na uzvisini okruženoj plodnim područjem koji se proteže u duljini od 2 km i 300 metara, sve do mora. I brežuljku na 81 metar nadmorske visine. Nedaleko od puta, do sjevernih vrata, nalazi se jama duboka 50 metara. Obrambeni zid, koji je okruživao naselje, bio je dugačak oko 1 km, oko 3 metara širok, a najmanje 3 metara visok. Oni su također pronađeni mnogi ostaci keramike i srebrnice. Se nalazimo na Turnini, koja je snažna obrambena kula čiji se ostaci nalaze na 106 metara nadmorske visine. Nalazi se 4 km od Rovinja, sagrađena u doba Franačke vlasti u 9. stoljeću. Antici se navodno nazivala Rupinom, što znači Rovinja. Kanadske ime Tore di Borasu dobila jer se vjerovalo da je sagrađena na podzemnim podnicima s kopanima u živoj stijeni. Hrvatsko ime je Venčanica od Turan, što znači toranj ili kula.
znatno je porušena u 1944. godini kada je minirala njemačka vojska. Turnina se još naziva čuvaricom Rovinja i Okolice.